Poštovani gledatelji televizije Dalmacije, dobro večer vam. U novom smo izdanju emisije Školski primjer, a večeras pričamo o izletištu Jadro. Naime, s nama je ovdje njihova ravnateljica, gospođa Maja Galić, naša večerašnja gošća. Dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer, evo, pozdravljam sve vaše gledatelje. Naravno, moram samo napomenuti da ja nisam ravnateljica, nego voditeljica našeg izletišta. Evo ga, sa dušom i srcem obavljam tu funkciju, ali uopće u ovu trenutnu priču nisam ni bitna ja, ni ko sam, šta sam, nego sam došla zapravo kao neko ko prezentira jedno mjesto i jedan cijeli kolektiv koji vrijedno rade da to mjesto bude u funkciji i da naši posjetitelji, turisti, ljudi, građani dođu i osjete se ugodno u jednoj atmosferi našeg izletišta koja je obnovljena. Kao voditeljica izletišta Jadro, znamo da je taj projekt realiziran u sklopu projekta Izvor Jadro, izvor života. Je. Kako je sve krenulo, kako je sve počelo i kada ste sve to završili? Znači, Jadro, izvor života je projekt koji je preko europskih fondova napredovao. Znači, dobio se novac od europskih fondova. Također i grad Solin je zajedno sa svojim timom vrijedno radio. Moram napomenuti da je riječ o timu Marijane Žižić, znači pročelnice za upravnog odjela za europske fondove, gospodarstvo i zaštitu okoliša. I uz, evo, vrijedni trud tih ljudi, povukao se veliki novac. Grad Solin je također uložio novac. Tu također ne možemo ne spomenuti vrijedan doprinos i samog gradonačelnika gospodina Dalibora Ninčevića. Tako da, evo, projekt je zaživio, projekt je imao svojih nekoliko faza. Mi smo, evo, ja kao neko ko je tu, praktički sam, ajmo reći, u toj posljednjoj fazi koja je trebalo pokazati da li ona uopće funkcionira. Projekt je znači išao kroz dva bitna dijela. Prvo se uredio Tupinolom, bivši Tupinolom, koji je sad postao Park Peto Sjetila, gdje djeca dobiju nekakvu informaciju o prirodi, našoj kulturnoj baštini, o prirodnoj baštini, o praktički povijesti samog Solina. Povijesti, ali ne samo to, nego i pošto je riječ o Peto Sjetila, napravljen je izvrstan jedna priča sa tim platoima u kojima se na jedan način kroz svako sjetilo obrađuje odnos s prirodom, recimo na platovu gdje se sluha, gdje se objašnjava zašto sluh, kako sluh, što čujemo u prirodi, na koji način doživljavamo prirodu preko sluha. Ljudi se i djeca tu nauče osluškivati, nauče doživjeti prirodu i na kraju poanta je da se vrijednuje ta priroda koja je oko nas. I to je na neki način neki povratak prirode. Uopće shvatimo da je priroda ta naša, kako ne, bit. Kako ne. Također, druga faza je bila zapravo najvažnija faza, što je i vremenski, što je najzahtjevnija faza, koje se jedno izletište koje je već prije imalo svoju povijest i svoju priču dovelo u jedno stanje danas koje je malo drugačije nego što je bilo prije. Uređeno je sa puno više sadržaja, sa puno više razrađenih dijelova koje ima, jer je to jedan projekt puno, kako bih vam rekla, dinamike, ali puno zaokružuje jednu cijelu priču. Nije samo riječ o vodi, evo sad ćemo mi tamo doći malo roštiljati, nego je riječ o tome da vi imate i taj prezentacijski dio koji treba obraditi. Vi imate i mrijestilište koje je dole, na račun čega je praktički, vjerovatno je i prednost bila velika s obzirom na endemsku vrstu pastrve koja se dole nalazi na tom gornjem toku rijeke Jadro. I kao takvo, to je dosta zahtjevan projekt bio i vjerujem, ja nisam sudjelovala u tom radu, ali vjerujem i vidim tek sad s radom koliko je detaljno napravljen i zaista svaka čast timu koji je radio. Ne mogu, evo, skidam kapu za upravo jer su išli stvarno do detalja i pazili su na te momente da se prezentacija samog izletišta kulturne, povijesne i prirodne baštine radi na jedan svjetski način danas, kako se i radi kroz storytelling metode, kroz prezentacije cijele priče o izletištu i samom mjestu. I naravno uz modernu tehnologiju i sve. Idemo se, voditeljice Galić, vratiti na priču što sve nudite i kojim skupinama. Uvijek su najzanimljivija djeca vrtićke dobi. Kako njima prezentirate prirodu i rekli bi da je tu izvor rijeke Jadro, ono vode koje mi svi pijemo? Naravno. Znate koje je na nje prvo pitanje?
znate li gdje smo došli? Onda oni malo onako ostanu, pa dobro, došli smo na izletište. Dobro, a što vam teče u špinama? S čime? Što pijemo? Pa vodu. Odakle je ta voda? Dakle, poanta je da ta djeca možda po prvi put osjete i povezanost, da to nije špina, pa neka voda da je tu eto samo tako dostupna. Da je ta u principu voda jedna vrijednost koju treba čuvati, koja se jednostavno mora očuvati za buduće naraštaje i moramo gledati ekološki. Tako da ta djeca koja nam danas dolaze, zahvaljujem svim profesorima koji su do sad bili, jer je to ogromno zalaganje i njih i nas da mi budućim naraštajima jednostavno ugradimo tu ljubav prema ekologiji, prema zaštiti i očuvanju okoliša. Vidimo što se dešava, kako to u svijetu postoje različiti problemi, situacije. Da ta djeca na jedan način osvijeste gdje se nalaze, zašto se nalaze i što je zapravo rijeka Jadro. Na kraju krajeva, ta rijeka Jadro kola svima nama. Mi pijemo tu vodu, a znamo da je više od 50-70% kažu vode u našem organizmu. Znači, rijeka Jadro je u svakom od nas. Ona povezuje Split i Solin i okolicu. Dakle, jedno sveto mjesto bi ja rekla. Izvor života. Izvor života. E sad, mališani su fantastični promotori svega onoga što nauče. Je li poslije, nakon tog jednoorganiziranog izleta, dovedu svoje roditelje da i oni pokažu njima izletište Jadro? Pa, ne bi vjerovali, upravo to se i dešava. Znači, djeca su i došla i s roditeljima i prije, pa su svi sretni što dođu opet. A i dešava se da zapravo roditelji, nakon što vide te slike i nakon što vide kako se djeca lijepo zabavljaju i provede jedno kvalitetno vrijeme vanka, dovedu svoje roditelje i ti roditelji isto onako malo ostanu zatečeni. Jer praktički ti ne očekuješ da ti tamo negdje možeš dobiti toliko sadržaja i toliko lijepih trenutaka možeš imati na tom izletištu. Ja ne kažem vam da... Ja normalno da ću vam uvijek objektivno govoriti da je sve savršeno idealno, naravno da nije i da ima još uvijek puno rada i puno truda i da smo mi tu zaista zasukali svoje rukave da možemo reći da se trudimo i radimo jer ta djeca dolaze. Dakle, dolaze nam i djeca školska što evo... Što oni pitaju najčešće? Evo, čuli smo od vrtićke dobi, u njih zanima što je uopće voda, to ne znaju. Ili školarce zanima neka veća stepenica? Zanima ih najviše gospođa kraljica riba, jer nama je naša salonitanka, odnosno solinka, mekousna pastrva, zapravo zaštitni znak. I sad, zašto je ta riba? Šta je s tom ribom? Kako ona izgleda? Kako mi imamo, sačuvala se tu? Upravo kako se sačuvala, jer ona je čak, ne biste vjerovali, iz doba tercijara na tome mjestu. Tako da ne možeš imati, a da nemaš respekt prema tome biću. I moram spomenuti da je ove godine 40 godina ihtiološkog rezervata, jer vam gornji tok rijeke Jadro spada pod ihtiološki rezervat i strogo zapravo sa određenim restrikcijama. Znači, ne može se opet... Kako bi vam rekla, jako se treba paziti što se radi na tom gornjem toku rijeke Jadro, radi te ribe koja je zaštićena vrsta. Ona ima jedan specifičan izgled što je, da, je drugačija od drugih riba, od te vrste. Drugačija je po nekakvim šarama, točkicama, drugačija je po tome što ima tu pastunjušku, manje zube i tako. Ima nekako svoje specifično ponašanje. I to trebamo sačuvati. I to trebamo sačuvati jer to zapravo, kažemo, endemska nema je nigdje na svijetu osim kod nas na takav način. I to je zapravo, kažem vam, ona je zaštitni znak izletišta Jadro i ta djeca prvo kad shvate da je to riječ o tako nekakvom specijalnom biću, onda imamo još jedan interesantnu stvar što imamo taj prezentacijski centar gdje se može vidjeti kako ona izgleda, gdje pliva, na koji način. I dosta onako tehnološki se ušlo u to da oni vide i taj specifičan hod po vodi koji se nalazi u tom bivšem preuređenom bunkeru i oni zaista uvijek vole... To, mislim, to morate vidjeti da to će moje riječ. Znači, prikaz je riba koje plivaju i djeca to vole skakat, veselice. Znači, spoj tehnologije spoj i prirode. Tehnologije, to je zapravo jedna vrsta, ja moram reći, igrice gdje oni hvataju tu ribu, ta riba bježi. Ali to je takvo veselje da vam ja ne mogu opisati. Gospođo Galić, koliko onda teško, evo sad smo čuli vrtić, osnovna škola, koliko je teško zainteresirati za posjet izletištu u srednjoj školce? Njih samo zanimaju mobiteli. Aha.
Dobro ste me to pitali. Prvo, upravo to, pametnim načinima kako tu generaciju, jer to nije samo problem posjetiteljskih centara, nego on je to zapravo problem svih kulturnih institucija, kako zainteresirati danas mlade koji su jako ovisni o informacijama, njihov mozak malo drugčije funkcionira, oni baš žele neku interakciju. Ja smo mi osmislili, prvo što smo tehnološki malo jači po pitanju toga, prezentacija recimo kulturne baštine putem VR naočala, to je nje jako interesantno, ali i radimo na isto nekim stvarima koje bi bile, ja ne kažem da je sad ta tehnologija svemoćna i da je nešto najbolje na svijetu, mislim da treba imati nekakvu granicu i da ponekad trebaju tehnologiju malo staviti sa strane, tako da smo mi razvili čitav niz radionica i interesantnih interaktivnih igara u kojima recimo ti srednjoškolci traže nešto po izletištu. Dakle, imaju recimo olovku, imaju papir, imaju neke tajne znakove koje traže, kompase i s time traže određene riječi, određenu simboliku. I to je nekakva vrsta razrađenih igara i to vam jako srednjoškolci vole, ne biste vjerovali. Znači, nisu li aktivni? Znači ipak dođu na izletište i šetaju, hodaju i ne gledaju mobitel? Pa tu i koji selfie padne, nećemo reći da nije. Ali mislim da je jako bitno na koji način vi nešto prezentirate. Ako ćete vi prezentirati i samo nešto nabrajati, vi morate danas toj djeci, malo je to, vjerujem da nije lako ni današnjim profesorima, ni učiteljima, morate ih jako puno zainteresirati. Znači, jednostavno moraju vidjeti nešto drugačije, moraju osjetiti nešto drugačije, moraju doživjeti nešto drugačije. Kako su njihove impresije kad završi ta njihova aktivnost, kad završi taj posjet vašem izletištu Jadra? Pa ovako, ja koliko sam vidjela djeca, najveću čast imam kad mi vrtićka djeca, dakle to je li baš oni mališi, kad ne žele ići kući ili kad ono, a ja bi još malo ili baš mi je ovdje super ili takve su nekako reakcije. Kad vidite to, pa vama je puno srce. A kamoli kad uspostavite komunikaciju sa tim tinejdžerima. Koji za ništa nisu zainteresirani. Kako onda njih zainteresirati ovome meko upostoj pastorvi? A tako što jednostavno dajete informaciju. Ja vam, evo ako ponavljam opet, ja imam odličan tim ljudi tamo. Sad ću vam reći kako to funkcionira. I ja sam zapravo, evo, trenutno ovdje u nekakvoj funkciji, ja vam moram reći par riječi. Međutim, mi kad smo skupa, mi osmišljavamo stvari skupa. Svaki ima pravo reći svoje mišljenje. Svaki ima pravo reći, dati ideju. Jako kreativni ljudi su to. To su mlađi ljudi, puno od mene. Ali ja imam neko iskustvo možda koje oni nemaju, pa se strašno jako dobro nadopunjujemo. I imamo različita iskustva, različita viđenja. Putovali smo negdje različito, imamo nekakva iskustva iz nekakvih drugih ustanova i tako. To je jedan spoj koji nama daje na tome da mi možemo stvarati neke radionice, nekakve projektiće koje djeca, veliki i mali, jako vole. I prihvaćaju. I prihvaćaju. Vi morate biti dinamični jako puno. Vi morate se jako puno truditi za dobiti njihovu pažnju. Nije lako ni njihovu pažnju dobiti danas. Morate biti interesantni, morate biti veseli, smijati. Znači, opušta, jer samo izletište i koncept izletišta je takav da ste vi došli na jedno mjesto se opustiti i naučiti nešto. Znači, to nije jedna... Ali praktički uživati kroz i to uživati, učenje, uživati, tako, to i zato smo mi naprosto napravili puno toga da se ta djeca i mladi mogu doći, njihovi roditelji također isto mogu doći, imamo programe i za roditelje, da turisti mogu doći, vidjeti na koji način funkcioniraju nešto, što mi to imamo za ponuditi, ispričati i tako. Idemo se samo sekund vratiti na vaš tim. Koliko ljudi u vašem timu? Rekli ste da su to sve mladi ljudi. Znači ovako, nas je praktički nekoliko koji smo pri gradu Solinu. Imamo i dosta studenata, znači pomoć studenata nam je ogromna podrška i hvala i studentima na tome što se i oni trude. I to su možda njihovi prvi nekakvi poslovi, prve nekakve poslovne ono, osjećaje kako, na koji način. Tako da rastemo svi skupa. Što se tiče tog mladog tima, pazite, najviše volim kod njih vidjeti taj žar i taj guš da dođu, da nešto rade i da se
odrade stvari koje smo dogovorili, zacrtali, koje su, eto... I da imaju dobru reakciju posjetitelja. Da imaju dobru reakciju posjetitelja i da je to sve kroz jednu opuštenost. Normalno, nema posla gdje vi imate malo i tremu i nekakvu sit, pa se morate malo više pripremati. Ovisno naravno kakve vam grupe dolaze, jer mi imamo jako puno zapravo posjetitelja već. Tako da, i taj mladi tim, stvarno moram pohvaliti sve te svoje kolege i kolegice. Eto, ne samo koji rade sa mnom, nego čak i ove koji su i unutar grada. Koje, evo, ja vam moram samo jednu stvar reći. Bez zajedničkih suradnje, više ljudi na jednom mjestu, nema uspjeha nigdje. Znači, grad Solin... A pogledajte na projektima koji morate im raditi i s europskim sredstvima i koji morate zadovoljiti široku populaciju ljudi. Točno tako. Znači, vi morate osluškivati javnost i kritike isto tako. Ne ljutit se na kritike koje su konstruktivne, recimo, i to moramo naučiti. Ne ljutit se na neke stvari koje, jer ja opet gledam pozitivno, ako već neko je kritizira, onda vjerojatno mu je stalo na jedan način. Onda rad, recimo, ovdje vam je, ovo je multi jedan, više dimenzionalna jedna priča u kojem sudjeluje i grad Solin, i mi na izletištu, i turistička zajednica, evo ovim pozdravljam jer je jako puno i pridonijela i direktorica te turističke zajednice Jelena Stupalo, i gospodin Ninčević se stvarno zalaže, kao i cijeli taj odsjek, ti ljudi koji rade za pri fondovima, koji nas budno prate i pomažu nam, stvarno nemam riječi. Isto tako, i ne mogu spomenuti i ustanovu za more i krš, koja znači, je i županija. Znači, županije, mi smo svi jedan tim koji surađujemo, koji se čujemo. Ako imamo neke probleme, rješavamo ih. Također, ja samo moram i ove kolege spomenuti iz naše komunale grada Solina, koji se vrijedno trude i stvarno zahvaljujem i njima, jer to izletište je i čisto, trude se da bude čisto, trude se da je održavano i trava. Ipak ste u prirodi. A ja ću vas, voditeljice Galić, pitati što je sa VR naočalama? Rekli ste da nudite dosta tehnologije. Je li to još jedino ili imate još nešto? I zanima me ta aplikacija, znači priča, storytelling. Opet ste vratili čovjeka u žižu zbivanja. Kako sve to funkcionira? Pa upravo ta naša različitost od ovih kojem, znači, modernih tehnologija. Da, u kojem je interesantna, jer čovjek ne očekuje samo da nešto ide nekim slijedom naracije, pa, nego mi imamo jednostavno način vođenja, to vam je spada pod naše vodstvo koje mi odrađujemo, da se vidi više tih faza, što se gdje radi, na koji način se radi, od recimo mrijestilišta koje je, znači mi imamo posjetiteljski centar, ispod posjetiteljskog centra se nalazi mrijestilište, mekousne pastrve, pa na koji način to funkcionira, gdje je to funkcioniralo, recimo i profunkcioniralo, i da imamo i takav podatak, gdje se surađuje sa kolegama, također i taj prezentacijski centar mekousne pastrve koji, gdje se nalazi touch, znači stol sa touch screenom gdje vi možete dobiti nekakve informacije i taj. Jednostavno, ne bi čak previše htjela mi oddavati. Trebalo bi doći vidjeti, jer eto, pozivam dakle sve ljude koji žele nešto više naučiti o našoj kulturnoj, prirodnoj baštini Solina i okolice, da slobodno dođu i da vide zapravo o čemu mi pričamo. Jer ta vodstva su specifična, imaju naravno određene panele po kojima se mogu pročitati nekakve informacije, pa se može vidjeti recimo i sama rijeka, na koji način vi čak možete potražiti tu pastrvu u rijeci. Djeca je znaju i brojati recimo za lijepih dana i tako. Znači jednostavno... Kompletan doživljaj. Kompletan doživljaj, jer taj storytelling je jako bitan u cijeloj... vi morate prenijeti duh jednog mjesta. Znači rijeka Jadro je izvor praktički života. Bez te rijeke ovdje nas ne bi bilo, mi ne bi zapravo ovdje pričali. Mislim, ne bi opstali. Splita ne bi bilo na ovaj način. Salona ili Solina, starokršćanskog Solina. Znači, apsolutno ogromno jedno značenje. Ja sam cijelo vrijeme vam kažem da je to jedna sveta stvar i mi je moramo naučiti štititi, boriti se za nju da opstane, da ta ribica opstane koja je već tolike godine tu i da
Da sve to sačuvamo. A ja ću vas sad pitati, spomenuli ste i komunalne redare, da li naši ljudi kad dođu na izletište, da li se ponašaju kao netko tko voli prirodu, koji uživa u toj prirodi ili pak ostaje smeće iza sebe? Ima vam zapravo svakakvih situacija. Pošto je to mjesto gdje možete doći neovisno o nama, posjetiteljskom centru, ne morate posjetiti naš centar i platiti kartu da bi posjetili izletište Jadro. Znači možete samo uživati u onoj klasičnom izletu? Samo možete uživati u klasičnom izletu. Ima prostor gdje se može zapaliti vatra za roštilj, roštiljati i tako. Sve je fino organizirano, imate i WC i tako dalje. Međutim, postoje ljudi koji to zaista imaju jednostavno jednu kulturu ponašanja, poštuju to sve. Nikakav problem nije s takvim ljudima, jer to je napravljeno za druženje, za veselje, za male feštice, za opuštanje, za dobru muziku, recimo kad... jednostavno za ono podizanje ljudskog duha. Međutim, svjesni smo da postoje ljudi koji nemaju tu visoku svijest o ekologiji, koji reagiraju u životu tako kako reagiraju. Recimo, mene duša boli baciti nešto u prirodu, a nekome čas posla uzeti plastični omot od nečega i baciti ga bez problema. Tako da ima na svakakvih. I nažalost i na tome moramo poraditi također, na toj svijesti ljudi. Zapravo, evo, ja ću samo reći gledajući svoju perspektivu. Ja sam neko koji je jako dugo vezan za prirodu. Odrasla sam, vidjela sam kako žive ljudi na selu, recimo. Provodila sam ljeta kod tatine, tete na selu. Znam kako funkcionira nešto. Znam, recimo, bila sam u izviđačima, bila sam, planinarila sam sa 20 godina, sve sam više manje ove okolne planine prošla. I to je, ili si takav ili nisi, ili imaš to u sebi ili nemaš. I baš mislim da mi koji imamo to u sebi moramo puno jače, puno više ornije tražiti jedan red, pa tako je tu, da se ljudi osvijeste sve više. Ukazivati ljudima da je jedina priroda naš dom. Da to nije u redu, ali da je priroda naš dom, da smo mi svi dio te prirode, da smo toliko povezani i da je to tolika moć i ljepota da jednostavno, ja ne mogu shvatiti da neko može, eto, a može. Da neko to smije uništiti. Može, tako da nažalost ima ih i... Ali počet ćemo ih kažnjavati. Mislim da to je jedino rješenje. Pa rješenje je upravo tako, ali ovako ću vam reći. Kazna je samo, ja mislim, jedna razina koja može najbolje funkcionira kad je riječ o naplati po džepu. Ali mislim da sad koja je naša važnost ovdje? Da vi od najranije dobi, i zato zahvaljujem svim profesorima i učiteljima i ravnateljima koji imaju sluha da dovedu djecu na ovakva mjesta, ne samo kod nas nego i drugdje u prirodu, da ta djeca jednostavno sve više vide koliko je ta priroda bitna, koliko su oni dio prirode. Pazite, možda neku djecu roditelj uopće ne vodi u prirodu. Odakle će dijete saznati? Znači, ako nema u tom lancu njegovog života neko ko će se jako truditi prikazati te stvari, kako se može fino živjeti u skladu s prirodom, onda... Ona će biti niti educiran. To je zapravo naša snaga da mi zapravo s tim edukacijama, radionicama, opušteni gdje se veselimo, smijemo, pričamo, postižemo upravo onaj cilj, a to je to informiranje i prezentaciju o vrijednosti. I djecu približavanje prirodi. Međutim, zanima me, spomenuli ste turističku zajednicu. Oni često dovode turiste. Kakve su ture za njih? Ili imate nešto posebno za njih? Ili konkretno upoznajete sa cijelim Solinom, antičkim Solinom, jer je to malo duža priča ili? Naravno, ovisno kakva je grupa, o čemu je riječ, mi možemo se pohvaliti da imamo već sad jako puno naših turista, ne samo turista kod turista, nego naših ljudi koji žive vanka pa dođu ovdje vidjeti šta se novo napravilo, neku novu edukaciju koju će ih možda, evo, svoju djecu upoznaju sa svojom zemljom. Zatim imamo turiste koji dođu vidjeti, koji inače u svojim zemljama dosta provode vrijeme vanka po planinama, pa je ovo jedan dodatak koji, eto, radosno dođu vidjeti. Onda, recimo, ne možemo ne spomenuti i Erasmus programe tih profesora koji iz cijele Europe dođu kod nas upoznati nešto novo, vidjeti.
Tako da smo mi već zapravo postali jako jedna dinamična priča i ne biste vjerovali, uspjeli smo ostvariti, to je ono što sam vam rekla, taj zadnji faktor, da li je nekakav projekt uspio je zapravo da li je on saživio. Da. Jer ovo sve što vi možete potrošiti novac, ako nema te duše, i ako nema povratka, ako vi ne radite, kako bih vam rekla, međutim, ja ću vas odmah prekinuti pa ću nešto dodati. Naime, osim te prezentacije, osim edukacije za djecu, vi ste sada i zabavnog karaktera. Evo, netom je danas je zadnju večer kava festivala. Točno. Četvrtak, petak, subota, je li tako, ako se ne varam? Točno. Što ste se bili pripremili za vaše posjetitelje? Znači, riječ je u principu o jednom festivalu koji kroz tri dana možete doći poslušati jako dobru glazbu, vrlo popularnu rock scenu. Evo, večeras je to Sars, Splitters i Foster. To su grupe koje, s kojima se zapravo završava Kava Fest. Jedan specijalan festival, znači dobre, kako sam rekla, dobre glazbe, dobre atmosfere gdje možete ali urbane nešto glazbe u prirodnom okruženju. Točno tako. Savršen spoj. Točno tako. Znači, zašto ne i to napraviti? Dakle, ja sam za to da svak bira neku svoju gušti, nekakav svoju muziku koja mu paše. Pa evo, zašto ne bi bilo nešto za naše ljude koji su, evo, vole rock muziku, vole nešto slično, te mlade bendove, starije bendove. Znači, vole nešto što je malo drugačije od onoga što možda danas mlađi slušaju, jer nama to fali. Mi smo možda te neke generacije koje smo odrasli na takvoj muzici. Meni stvarno fali dobre muzike. Pazite, što je dobro, neko će drugčije reći, na ukusima nećemo raspravljati toliko, ali kažem vam, ovo je nešto eto baš za da. Nas. A sve je počelo sa Krijesom, koji je godinama u biti nastupao kod vas da. U vašoj gradini, još da. Jednom projektu koji je realiziran odlično. Jesu li ti ljudi ljubitelji prirode? Mene to sad više zanima, da li cijene i vrhunsku glazbu, ali cijene i prirodu. Ljudi koji dolaze, mislite, kod nas? Pa naravno da da. I kad vi imate jedan spoj glazbe i tog mjesta koje je tako intenzivno, mislim, ta rijeka Jadro ima svoju priču. Svi kažu da ima magičnu moć. A taj spoj svega? Sad ovako, šta da bi vam rekla? Znači, ako osjećate prirodu, ako je duboko intuitivno proživljavate i vidite i uživate u njoj, ona vas jednostavno toliko veseli, ispunjava i prazni od stresa. Naš način života je malo kaotičan u današnje vrijeme. Onda je to u principu nešto što je, kako ste rekli, jedna divota, jedna I ja bi ne samo rock glazbu dovela, ja bi puno više toga, i to mislim da bi se i moglo realizirati u budućnosti, puno takvih projekata gdje bi se spajala i glazbena i likovna umjetnost i recimo zašto ne i prirodne znanosti koje mislim da je to na kraju izvorište sve u našem podizanju duha. I zato je to mjesto meni osobno jedno od najizazovnijih, najljepših stvari koje sam ja radila u svom životu. Iako ja sam jedna od ljudi koje vole svoje poslove i svoju struku bazičnu, ali je ovo nešto što mene baš eto ispunjava jako. Ali ja primjećujem da ispunjava i dosta ljudi, poglavito Solinjana, domicilni stanovništva, ali i Splićana koji često dođu u izletište Jadro, pa su već polako, znate kako mi Hrvati volimo grintati u navodne znakove, kazali da nema dovoljno mjesta za parking. Je li imate u planu možda neki novi projekt da bi to proširili i omogućili veći dotok gostiju? Pa naravno da se radi da su ljudi zadovoljni i da mislim da nitko možda nije očekivao ovako jednu ovakav jedan bum zanimljivosti za posjetitelje. Jedan bum zanimljivosti po onome što se vidi, po onome kako smo mi izmjerili putem mjerača, nama je bilo već do sad oko više od 200.000 ljudi na izletištu je prošlo. Znači, to su vam baš podaci izmjereni, što je nas malo šokiralo kad smo mi to vidjeli, da je već toliko pozitivno, naravno. Naravno da, pazite, evo sad kad zbrojim recimo i škole koliko ih je bilo, bilo ih je negdje djece školske preko 1000, oko 1600 djece samo došlo, znači u vrtića. Mislim, to vam jednostavno, malo mi je to, nismo očekivali možda
toliko da će dolaziti ljudi, da će to toliko brzo zaživjeti. Jer se uvijek nekako očekuje kroz neki period pomalo da se ljudi priviknu s obzirom da je to tamo. Međutim, šta se dešava? Ljudi žele osamu i mir. Ljudi žele spajanje s prirodom i više nego ikad. Tako da je u principu pobjeći iz gradske vreve, iz Splita i možda centra Solina, iz gradskih gužvi, sa cesta, doći ovdje divota. I baš iz tog razloga mislim da bi trebali ići nekakvi budući projekti vezano i za to. Međutim, ne mogu vam sad ništa reći konkretno kad, na ali koji planu, način. Ali u planu, to ne bi u planu. Pazite, u planu je, jer bilo bi dobro da recimo i autobusi mogu negdje biti, okrenuti se, jer ovako kako je, je zapravo premalo možda za te velike količine ljudi. Iako, bit ću vam iskreno, ne znam koliko je dobro sad opet i toliku količinu ljudi imati na jednome mjestu, jer to se onda malo i gubi čar. Trebalo bi tu imati nekakvu ravnotežu. Da. I zadržati jako prirodu paziti, ipak. I raditi na tome da je to jedno mjesto koje će biti na dobrobit prvenstveno ljudi koji žive tu i u blizini i građanima Solina i svima nama, odnosno koji dolazimo Splićanima, jel, da malo promijene svoje neke možda rute. Koliko šetnje. Znam, još ćete znači promišljati o tome kako s novim projektima to sve oplemeniti. Međutim, ovo sad nam je pred vratima nova školska godina. Imate li sad nove radionice već za djecu ili već promišljate o tome? Naravno da smo mi već nešto novo pripremili i ne samo za djecu nego i za odrasle. Smišljamo zapravo cijelu jesen. Jesen nam je inače onako jako interesantna. Posebna je, šarena je, počinje škola i još uvijek nam je prekrasno vrijeme. I to, inače, sezona izletištavanja, u principu koliko smo mi vidjeli, proljeće i jesen. Jel? Ljeti bude naravno, ali nije to tolika navala ljudi, jer ljudi su kod nas u ovoj priči najčešće ili na plažama, na moru. Tako da očekujemo sad opet dosta veliki broj ljudi i pripremili smo za tu djecu naravno čitav set novih radionica. Imamo radionice subotom koje su za djecu nevezano za školu, gdje roditelji mogu dovesti dijete na jedan sat kreativne radionice skoro svaku subotu, naravno ovisno kako napravimo raspored, gdje se radi tematski, sad obrađuje se recimo jesen, pa ovisno mislim naravno godišnje. Mislim da je to kvalitetnije provedeno doba, vrijeme nego da, u nekome trgovačkom centru. Točno tako. Iako, zašto ne sve, ali mislim da sve treba imati neku ravnotežu. Pa tako i sa centrima i općenito. E sad, za škole imamo nove radionice. Recimo, napravili smo nešto gdje mislimo da možemo malo baciti fokus i na tu arheologiju, na priču više o Saloni. Iako već imamo nekakve radionice i mozaika, nešto gdje objašnjavamo važnost mozaika kao tehnike, jer ne možete vi ne pričati o tome, a u Solinu ste. Znači, Solin je prepun baštine. Jako važna točka i za Hrvate i za cijelu priču ovdje povijesnu. Znači, ne možemo ne spomenuti neke stvari. A sama rijeka Jadro je, po mom mišljenju, taj neprekinuti poanta i tema samog prezentacije narativa izletišta Jadro je da ona je zapravo jedna neprekinuta nit života. I to je dizajnerski jako dobro napravljeno u nama, u našem centru. Tako da, eto, ne pričati o tome i ne promovirati tu bogatu baštinu djeci i osmišljavati nove stvari, šteta bi bila da se ne radi. I praviti način bi zanemarili našu povijest i našu prošlost. Zanima me samo u cijeloj ovoj situaciji što mali čovjek, u navodan znak koji je mali čovjek, može napraviti za prirodu. Jer često tu djecu učite da mora osluškivati i na neki način živjeti s prirodom. Pa ovako, odnos s prirodom se gradi u principu od tih malih nogu, kako sam i rekla. I svaki čovjek ima neki svoj odnos specifičan. Neko je nešto naučio kroz školu, nešto je naučio jer ga roditelji vode, ne znam, da ide u šetnje po planinama, po planinarskim putevima i tako. Neko nikad nije bio pa bi htio vidjeti, čuti, znači od malih nogu. I mislim da kad bi mi recimo svi skupa na taj način počeli razmišljati, počeli malo pričati o tome više, počeli možda
biti možda stroži u tim stvarima, osvještavati ljude na taj način da treba gledati. Mislim da bi svako od nas, svi smo mi jedna mala kap u toj cijeloj priči, baš koji rijeka. Znači, kap po kap, eto ti rijeka koja ide u nekom smjeru i treba znati u kojem smjeru ide. Recimo, znači sam vam reći jedan primjer s izletišta. Recimo, ljudi dođu se proslaviti, veseliti itd. Ali mi nemamo ništa protiv toga. Ono što imamo, recimo, kad donesu konfete, znači već sad ajmo razmišljati o tome da ti konfeti ne bi trebali biti plastični ako ćete ih ispucavati u feštama i tako, da ipak treba biti od nekih materijala prirodnih ili koji su biorazgradivi i tako. Znači, to su te neke male stvari koje treba osvještavati sve više kod naših ljudi, ukazivati da to na takvim mjestima nije u redu, pogotovo je zaštićena zona tog ihtiološkog rezervata. I da nije primjereno. Pričali smo o edukaciji, međutim, zanima me da li ljudi, poglavito ta djeca, mislim da su oni ipak agilniji nego njihovi roditelji, da li sudjeluju u akcijama čišćenja kad ih pozovete i što je sa ugostiteljskom ponudom? Što se tiče akcija čišćenja, naravno da se sudjeluje. To nam je u plan možda napraviti malo više tih akcija čišćenja na način da se tako na edukacija napravi na koji način se odvaja smeće, zašto i kako. To je onako baš jedna intenzivna ekološka priča. I ono što je bio razgradivo upravo ovako što je da nemamo razgradivo, kompete. Da ne bi ovo, ne bi ono, znači plastika gdje završi, na koji način završi. Tako, znači, dolaze nam čak i profesori recimo sa tim upitima, recimo neku temu obrađuju u školi i to mi je isto odlična stvar gdje se mi možemo direktno na mjestu nadograditi ako recimo pričaju o protoku vode u prirodi i tako dalje, znači o tom kruženju vode u prirodi. Onaj životni ciklus koji taj ciklus, znači kako se može vidjeti zašto rijeka negdje izvire, na koji način izvire, šta se dešava da ta rijeka dođe na to mjesto. Tako da volimo da kad nam profesori već dođu s nekakvim svojim idejama, da se onda se fino nadogradimo jedni na druge i to bude onda pun pogodak. Tako da, definitivno samo rad i samo rad. I ništa je uporan biti u tome svom cilju prema kojem se... I suradnja više dionika. I suradnja više dionika. Bez toga, kažem vam, nema nijednog dobrog posla. Kako kaže ono, dogovor kuću gradi, tako vam je i to. Smaknite ponekad, treba naučiti funkcionirati, maknite ta ego malo sa strane. I kad ljudi to maknu i kad jedan drugome daju ruku, pomognu, stvarno ide se u jednom odličnom smjeru. Tako da, evo, što se tiče, rekla sam vam, ne mogu sad hvaliti i sad reći, evo, niko nije savršen, naravno nema posla u kojem je sve idealno i sve savršeno. Isto tako, postoje mnogobrojni izazovi situacije na samom izletištu koje bi... Desi se, nažalost, kako radite s ljudima, imate svakakih situacija, što je normalno, jel? Ali se to na jedan način i zakonski uvede, sredi, odradi. I napravi se red. I napravi se red koji stvarno treba biti s obzirom na to na kojem mjestu se nalazi. Ipak je to izletište dio prirode. A mi ćemo sada se vratiti malo do naše informativne redakcije koji su pripremili za nas jedan prilog. Pogledajmo ga zajedno. Najnoviji podaci Državnog zavoda za statistiku pokazuju da je u Hrvatskoj tijekom lipnja rođeno samo 2384 djece, što ukazuje na produbljivanje demografske krize koja zahtjeva hitne promjene u javnim politikama. Razlog za to, prema riječima sugrađana, leži u sveprisutnom strahu i neizvjesnosti. U Hrvatskoj je ponovno opao natalitet. Što mislite, zašto i koja su rješenja? Pa, ne mogu baš. Zašto i kakva su rješenja? Situacija na tržištu, situacija, ekonomska kriza i onda radna mjesta. I to bi bilo uzroka svega toga. A koliko mislite da je to loše zapravo za Republiku Hrvatsku? Mnogo loše. Mala smo zemlja, malo stanovnika i onda... Imala sam sve strane, više vani nego doma i tako to je. Moja mama, moji roditelji imaju petoro djece, pa možda dosta ljudi prekomodno
veliki su troškovi, možda smo navikli, volimo putovati, volimo, mama rekla, hedonisti, dosta je ljudi hedonisti i nije lako, dosta je omjer, kad se usporedi, kad su moji roditelji bili roditelji i danas omjer plaća, cijena, nije lako biti roditelj. Ha, sad ja to teško mogu iz ovih svojih godina procijeniti, iako radim sa djecom, ne baš u toj dobi koja je za one godine kad se postoji roditelj, ali opći osjećaj nekako nesigurnosti u društvu, nekako rađa kod njih osjećaj da svaki bitan životni potez treba biti savršeno prethodno posložen, i stan i posao. Moja generacija, da ne govorimo o generaciji svojih roditelja, to nije tako doživljavalo. Oni su doslovce izašli iz rata, nisu imali ništa, pa eto, ipak su se na takav korak odlučivali. Zašto je to tako? Je li to nešto u nama se promijenilo, odnosno u njima? Je li to neka sebičnost? Postalo je to, rekao bih, i svjetski trend, nije to samo kod nas, daleko od toga. Pa mislim, zato što se vjerojatno boje obaveza, puno idu za svom karijerom i nekim drugim nebitnim stvarima. Mislim da čovjeku danas najvažnije da ostvari obitelj i da ima za šta živjeti. Bi li država trebalo nekako mlade poticati? Naravno da bi trebalo poticati. Smatram da je to između ostaloga potrebno zato što danas ni troškovi neki u životu su previše narasli, pa možda čak i ljudi zbog svojih troškova ne žele imati djecu ili više djece. A bilo je onih koji misle kako je uzrok nešto drugo. A treba se više ono, je li? To je jedino rješenje, kao prije, jel da, na drveniku, kako to bilo? I bilo nas je po desetice, jel da? Točno je, ovo je istina. Ugasi telefon, ugasi televiziju. Nema muškaraca više. A i muški više nisu baš nešto. Evo, ja sam dobra moga iz Slavonije, jer Dalmaci nekako nije baš. Nije to kao ova generacija. To, a vidite nas. Moramo dicu raditi. Što god ko mislio, ipak nema jasnog objašnjenja za ovaj novi dramatični pad broja novorođenih, koji je najizraženiji od kritičnih mjeseci 2021. i 2022. godine, kada je pandemija bila očigledan uzrok. Poštovani, vraćamo se u studio gdje je naša gošća, gospođa Maja Galić, voditeljica izletišta Jadro. Evo, još jedan put ću vas zamoliti ovu cijelu priču koju gradimo o prirodi, koja je najbitnija ona edukacija, poglavito za mališane. Kakvi su sad planovi za dugoročne projekte? Gdje želite, na koji level dignite izletište sa novom ponudom? Konstantno se radi, znači, na tim novim projektima koji su u nekakvoj fazi i osmišljavanja dok ih vi izvedete. Za neke projekte trebat ćemo tražiti možda nekakva financiranja, vidjet ćemo. To je sve stvar dogovora još u našem timu. Međutim, bilo bi mi drago da se recimo još otvori poučnih staza, da se još dijelova izletišta i dijela oko izletišta nekako prezentira na jedan način, da ljudi dobiju te pješačke staze koje su, čini mi se, jako popularne po ovome što vidim. Otvorena vam je ova nova jedna ruta Izvor života koju je pokrenula turistička zajednica i jako puno upita imamo za tu rutu. Međutim, ta ruta je više planinskog karaktera, planinarskog, malo jača. Zahtjenja fizički. Malo, i zahtjenja fizički, malo s opremom. Znači, nije baš toliko jednostavna, ali je prekrasna i da se proći. Međutim, za manju možda djecu bilo bi zanimljivo imati još kakvu stazicu gdje se može prošetati i recimo osmisliti jedan koncept. Ja bi to osobno nekako osmislila, da rijeka bude jedan mali kustos koji priča jednu priču od svog izvora do ušća. Ono što evo još mogu, bilo bi mi drago spomenuti, kako mi imamo tu akvadukt u blizini koji ne možemo ga ne spomenuti jer on, njegova je važnost ogromna s obzirom na to da vodi još dan danas vodu do Splita. I ja se nadam u skorijoj budućnosti, eto, iskreno, da će biti svakakvih odličnih projekata vezano za njegovu i prezentaciju bolju, moguće restauracije, istraživanja i tako, jer je to jedan pothvat iz tog doba koji je
jednostavno na račun samo pada vode iz izvora do Splita nosi vodu, znači jednostavno izvor života. Na izvor života, to je praktički da njega nema, kažem vam, voda ne bi došla do Dioklecijanove palače na takav način, jel, u toj količini koja je trebala njima tada. A mi ćemo i dalje pratiti vaš rad, poglavito ovo što ste najavili, subotnje radionice za mališane. Možemo li još jedan put pozvati roditelje kada to sve organizirate? Naravno, to vam je obično subotama u mjesecu gdje mi napravimo raspored unaprijed. Vidjet ćete na našim društvenim mrežama, stoga evo pozivamo naše gledatelje i ljude koji bi željeli doći da malo prate naše društvene mreže i na Instagramu, Facebooku, imamo i našu stranicu. Za sve informacije naravno imamo i broj mobitela ili telefona i e-mail, tako da slobodno nas kontaktirajte na bilo koji način. Daćemo vam uvijek nekakav odgovor. Što se tiče tih radionica, to su vam predškolci s roditeljima obično znaju doći, jer su to ipak manja djeca i niži razredi osnovne škole. I ti roditelji imaju čak neki svoj džir da dođu skupno, popiju kavu u jednom ovom ugostiteljskom objektu do nas, uživaju i jednostavno prate to svoje dijete, jer se može vidjeti s obzirom da su napravljeni taj posjetiteljski centar i ugostiteljski objekt, ostakljeni su pa se može fino vidjeti što se radi i kako se uživa. Obrađuju se različite likovne tehnike, djeca uče, malo vježbaju rukicu, motoriku, što je jako bitno i obično je to, znači, kažem vam, subota, riječ o subotama od 11 sati do podne, jedan sat bude i tako. Ali mi ne samo naše radionice imamo, mi imamo različite radionice naših različitih kulturnjaka koji osmišljavaju svoj koncept radionica kod nas na izletištu putem najma prostora i tako. Tako da mi nismo samo veza, mi surađujemo i s drugim ljudima koji žele neke svoje koncepte promovirati i svoje radionice, ima ih krasnih, tako da evo. Znači uvijek ste aktivni, samo poziv da se poglede što se nudite. Točno. A mnogo toga nudite, a poglavito povratak u prirodu. Da. A ja ću s tim povratkom vam zahvaliti na gostovanju u našoj emisiji i naravno pratiti što dalje nastavljate raditi. Hvala vam puno. Evo, zahvaljujem se na ume, ponavljam opet. Izletište Jadro je jedna mala oazica, kraj nečega što je iznimno važno za cijeli jedan dio i Splita i Solina i okolice. Voda nam je sve, voda nam je sve i pazimo je, štitimo je. To je jedno mjesto koje s kojim smo zapravo blagoslovljeni. Hvala vam lijepo. Hvala i vama. Naravno, poštovani gledatelji, zahvaljujemo vama. Pratili ste emisiju Školski primjer, te vam želim ugodan nastavak večeri uz lijep pozdrav.